puno i u današnjem pismu spekulira je li to proljeće, je li to kolovoz, rujan i je li trebao premijer da sada prelomiti jer toliko se ispituje da li će biti. Dakle, nema pogodne opcije za izbore za Andreja Plenkovića. Dakle, ja to tvrdim mjesecima, ja mislim da je to sada mnogima i u medijima i u javnosti jasno. I ankete se ove plaćene pomalo korigiraju, pa MOST kako se bliže izbori jer ne znaju kad će biti raste. I ovo vam je definitivno, evo, zapamtite ovu rečenicu, Andrej Plenković neće sastaviti iduću vladu, neće mu tome pomoći ni Domovinski pokret, ni manjine, dakle ta većina se neće moći sastaviti, tako da od toga svega ništa. On će sada vrlo vjerojatno pokušati ili svibanj, jer želi po svaku cijenu se ugurati na nekakvu europsku sinekuru, ali to je moguće jedino u slučaju pobjede na izborima, a to se neće dogoditi, ili će vući do kraja, što želi većina HDZ-a, jer ipak naljepljeni su na ove sinekure, izvlačenje novca, bolje cucati do kraja.